Na prijedlog hrvatskog bana Josipa Jelačića 18. studenoga 1849. Josip Juraj Strossmayer imenovan je srijemsko-bosanskim biskupom. Godinu dana poslije, prigodom ustoličenja u Đakovu, svoj program izrazio riječima "Sve za vjeru i domovinu". Imao je tada 35 godina. Prije toga Strossmayer je stekao široku naobrazbu, s 19 godina stječe doktorat iz filozofije, a s 27 iz teologije. Bečki je dvorski kapelan i jedan od ravnatelja u glasovitom Augustineumu. U vrijeme revolucije 1848. podupirao je politiku Narodne stranke i bana Jelačića. Bio je velik protivnik stare feudalne Austrije i zagovornik osamostaljenja i ujedinjenja južnih Slavena u državu utemeljenu na ravnopravnosti. No još stoljeće i pol sva su takva nastojanja hrvatskih političara propadala. Veličanstvene uspjehe Josip Juraj Strossmayer postizao na kulturnom i prosvjetnom uzdizanju hrvatskog naroda. Veliko imanje kojim je upravljao donosilo je golem novac, a Strossmayer ga je nadasve korisno upotrijebio. Bio je utemeljitelj i mecena Zagrebačkog sveučilišta i Akademije znanosti i umjetnosti, tada nazvane Jugoslavenskom. Utemeljio je vrijednu zbirku starih majstora koja će nositi njegovo ime, pomagao u stvaranju Akademijina riječnika i osnivanju medicinskog fakulteta, a podupirao je rad povjesničara i književnika. Dao je izgraditi veličanstvenu Đakovačku katedralu, čiji se zvonici, visoki 84 metra, uzdižu iznad cijele okolice. Posvetio ju je jedinstvu vjere i nazvao imenom Svetoga Petra. U Europi i svijetu pronio se glas o đakovačkom biskupu kada se na Prvom Vatikanskom koncilu usprotivio prihvaćanju dogme o nepogrešivosti pape. Tek u naše vrijeme, na Drugom koncilu, neke su Strossmayerove misli prepoznatljive u ekumenizmu.